Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo obilazak novog vrha iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrha broj 141, Crni vrh. Visok je 739 metara i nalazi se na planini Vilaj. To je sve regija broj 18, Dalmacija, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi ćemo krenuti kod mjesta Prapatnica u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ljeto je, očekujemo dosta toplo vrijeme, pa ćemo se probati obući lagano, iako se moramo i zaštititi od sunca, pa bit će neki kompromis ovisno o vremenu hoda. Ako je podne, onda se štitimo od sunca, ako je jutro ili večer, onda manje. Evo, sad prije nego što krenemo, kao i uvijek naša komutruta, da vidimo plan, parkiranje, kud ćemo hodat i šta bi sve mogli vidjeti. Ruta, znači Crni vrh, 739 metara, planina Vilaja, vrh broj 141. Evo, nalazi se ovdje poslije Šibenika, vidite autoput prema Splitu. Tu negdje je naselje Prgomet, tu se isključite iz autoputa i onda idete Prapatnica. Evo, tu negdje ćemo se probati parkirati. Kovačević, Bojić, tu negdje u tom naselju Bojići ili Kovačevići, tu negdje gdje će već biti neko mjesto za parkiranje. Među destinacije nema ništa, znači samo je vrh odredište. Profil uspona, da vidimo, ne profil uspona će kasnije, nego da vidimo očekivano vrijeme hoda, 1 sat 42 minute. 3,28 km, 280 metara gore i isto toliko dolje. Znači, trebao bi biti poprilično kratak vrh. Cijelim putem je planinarski put, 3,23 km. Evo ga. Sad je profil uspona, na početku je ravnije ovdje kod sela. I onda ide 22, 25, 27, ovo je dosta strmo, 26, 30 je već ozbiljan uspon, tuk 20 je uspon, ali može se. I onda ovdje, evo prije vrha i tu ide ravniji dio, 14, i kod vrha, znači ovdje je ravnije, a ovdje od sela do tu je strmi malo dio, po 30%. Ali ne bi trebalo biti preteško. Ljeto je, tako da obući ćemo se za sunce, evo ovdje čak bi trebalo biti van. Vidite, zeleno je šuma, a bijelo tu su stijene ili nešto. Znači, možda ćemo po suncu hodati, tako da uzet ćemo kapu za sunce, moje rukavice pustinske za sunce, moju majicu za sunce s dugim rukavima za surfanje, UV indeks 50+, i neke lagane planinarske hlače. 2 litre vode nam je dovoljno, možda uzmem 3 ako ću ići sa žutom torbom, ako ću ići sa crnom, onom za brzinu, onda 2 litre vode. Od rane ne treba ništa, vi si možete uzeti ako nešto želite, ali kratko je to, ne treba ništa. Evo, sad da vidimo gdje smo se to parkirali, idemo tu na Vilaju, ovo je malo van planinarskih odredišta. Sa Svilaja, Dinara i to, a ovo je ovako blizu turističkih mjesta. Trogir, Primošten, tu negdje Rogoznica valjda, i Šibenik i to, i tu je sad vidite taj neki vrh, pa evo Rogoznica, tako da očekujem malo drugačije pogoda, pa da vidimo čemu se tu radi. Evo, idemo sada, vidimo gdje smo se parkirali, idemo na obilazak vrha 141. Idemo. Tu smo, stigli smo, parkirali smo se. Evo, već sam si stavio planinarski komplet. I sad ćemo, kao i uvijek, pokrenuti navigaciju. Tu smo kod mjesta Prapatnica. Znači ovdje malo ispod mjesta sam stao, rekao ako gore nema mjesta za parkiranje.
jedno 200 metara niže sam stao. Jer ovdje sam vidio jako, jako dobro mjesto za parking. Evo, sad ćete vidjeti. Idemo polako krenuti. Evo, tu sam se lijepo, vidite, parkirao. I tu ima hrpa mjesta. Evo, gdje gore je bager, pa rekao, ajde da tu stanem. Idemo, penjamo se, sljedeće će biti naselje. Idemo. Tu počinju prve kuće, vidite, malo starije kuće. Evo oznaka. Ovdje dolje smo se parkirali. I sad koji je crni vrh, ne znam, vidjet ćemo. Opa. Tako, gore negdje. Da li ove lijevo, desno, iza ovoga, vjerojatno iza. Uvijek je iza. Nikad nije onaj prvi koji odmah vidim. Ovdje je neko naselje, ne znam, možda sam u uvodu rekao ko je. Neko malo naselje. Mislio sam da bi tu. A tu i tam, evo, tu bi se možda mogao parkirati. Ne znam da li ima gore iznad. Ja sam stao dolje za svaki slučaj. Bakery, pekara. Lijep vrt. Bojići. Znači, naselje je valjda Bojici. Evo Mercedesa, nekoliko. Još starije kućice. Evo lijevo piše bilo je. Novi Mercedes, njemačke tablice, još Mercedes, još jedan Mercedes, još jedan, i dva, ne, jedan bebe. Gdje si? Si dobar? Vidi ga. Je pas. Ajde, idem. Evo, ovdje su psi. Ovi opasni su u kavezu. Evo tu gore vidim oznaku, znači na dobrom smo putu. I oznake su svježe, znači. Tek markirano, jako se dobro vidi. Evo, tu gori. Hop. Evo, malo ste vidjeli. Kuću. Pa sad nastavljamo. Izgleda dalje ide staza. Evo ga, tu kreće staza. Sad ste vidjeli kako ja sa psima. Obično idem s pozitivnom energijom i tako. Di ste, hej, veselo je to. I onda obično vas ne diraju. Evo ga. To je to. Idemo sad ovdje dalje gore. Nadam se da će vrijeme biti dobro. Idemo. Zanimljivo, evo, malo smo se popili. Vidite i stazu. I dolje se vidi moj auto, vidite bijeli. Evo gdje sam parkirao. Iznad naselja. Ovdje sad sam pratio pse, nisam ni gledao da se mogao gdje tu parkirati. Moram vidjeti snimku, vi ste vidjeli. Evo, ovako ide staza i dosta ima pauka. A danas je ponedjeljak, za jučer niko nije išao, ne znam, čudno, vikend ako je bio.
Malo čudno. Evo ga, idemo prema vrhu, nastavljamo. Na našoj desnoj strani prve stijene. Evo neke stijene, možda je takav i vrh, vidjet ćemo. Prilično upečatljive. Vidite na lijevo, na istok je jako loše vrijeme. A na zapad je savršeno, nema ni oblaka. Tako da vidjet ćemo kako ćemo mi proći. Staza je super. Jedino nas paukove mreže usporale. Zato su na sredini uvijek oni veliki pauci, onda moramo maknuti tu mrežu da prođemo. Ne znam kako, niko jučer nije išao na crni vrh, baš nemamo sreće s tim. Djelomično na suncu, djelomično u hladovini, tako da zanimljiva je staza. Idemo dalje, još imamo oko 200 metara uspona. Idemo još jedan pogled na stijene, evo malo iznad njih. I jako su upečatljivi. Obrasle raslinje. I nastavljamo dalje. Idemo lijepe biljke i lijepo mjesto. Vidite ovo ispod drva. Ružičasta neka biljka. To smo vidjeli već i na Trtaru. To je tu već i blizu. Krtolini Trtar. Idemo dalje. Još možda 100 metara uspona. Idemo lijepo cvijeće. Evo ovo smo vidjeli na Krtolinu i Trtaru. I ovdje lijepo i zanimljivo mjesto. Pogled, tamo su oblaci prema istoku. Vjetrenjače, autoput dolje. I ovdje su tragovi, neko vozilo prošlo. Znači, nekom jako lošom stazom je čak neko uspio proći. Možda ono vojno vozilo ili traktor ili tako nešto. Evo, još malo bilja. Još možda neki stotinjak metara uspona tamo negdje gore. Idemo, već smo jako blizu vrhu, ali mislim da nije još ovo ispred nas, jer još ima nekih 60 metara visinske razlike, a ovdje je možda 20. Tako da vjerojatno je vrh iza ovoga negdje tamo. Ali smo već jako, jako blizu, možda još nekih 5 do 10 minuta. Evo, stvarno sam jako iznenađen s ljepotom staze. Staza je baš lijepa. Idemo, sad smo na ovim kamenima. Tu je malo stijena. Ovdje gore se ide. A tamo vidim stupić, znači gore je vrh. Kao što sam vam rekao, sigurno nije ovdje. Evo, ovdje smo jako, jako, jako blizu. Tamo je oblak. Znači, moramo požuriti. Jer će početi dolaziti ovdje. Oblaci. Idemo tu još po kamenju. I ovo je jedno od najbolje označenih staza do sad koje sam obišao. Baš je super označena. Evo, idemo dalje. Tadam, evo nas, vrh. Tu smo na vrhu, popeo sam se na ovaj geodetski stup. Stavio sam malo ekstenziju da se bolje vidi, evo već sam uzeo žik. Pojao sam jednu šunku u konzervi, ona kuhana šunka. Evo, sad ću vam pokazati panoramu. I to gore s visine, pa da vidite. Znači, dolje prema Brač. Brač, Čiovo, Trogir, tako nešto. To je jug. Pa Mosor, pa ove zelene planine u blizini, ne znam koje su. Ovdje znam kad smo se skinuli s autoputa, bilo je pisalo Prgomet. Ovo je znači bio jug. Sad idemo prema istoku. Tamo u daljini Dinara. Pretpostavljam,
tako da mislim da tamo negdje je Knin, vjerojatno. Ovdje bliže do nas, ne znam koja su naselja i koje su bržuljci ovi i planine. A ovdje, ovo je već prema sjeveru, tamo negdje je Trtar i Krtolin, gdje su ove vjetrenjače, ne znam da od desno ili lijevo. I u daljini bi se vidjeli i Kornati, Šibenik, Vransko jezero, a sad ne znam koliko se to vidi. Skradin. Tako da, ne znam, evo. To je već sjevero-zapad. I ovdje ispred nas su isto neke doline, ne znam koje su to doline. Tamo u daljini je more. I možda se čak vidi Vis malo iznad oblaka. Ako je tamo Vis, onda bi lijevo bila. Bio. Ne znam, Lastovo, Hvare. Ne znam, nešto. I tu ispred bi trebalo Čijovo biti i Šolta. I onda dolje malo niže Brač. Ja, nadam se da vam se svidjelo. Žik sam već uzeo. Ovdje ispred malo pogleda. I malo sam mu rekao, kad sam rekao da je savršeno značeno, je tu od onog prijevoja, pa do ovdje do vrha je malo lošio značeno. Tamo kad sam rekao da je savršeno. Evo. Sad vidite i mene. Malo sam stavio ovaj dužu ekstenziju. Pa evo. Tu smo. Tu smo, pa da me vidite. Moram gledati da ne padnem. Crni vrh, Vilaja. Evo se. Tako. Tako, napokon. Uživamo, staza je predivna i nije preteška, pa malo. Malo ovako uživanci. I danas sam obišao lakše vrhove. Evo ga. I tu dolje i lijevo se vraćamo. Valjda vam se svidjelo, žik je u kutiji i gumeni. Nije metalni na ovome, tako da se vidi sa više manje savršeno. Ja, sve smo vidjeli. Sad trebao spustiti s ovog geodetskog stupa, a da ne srušim kameru, da ne ozlijedim sebe i tako dalje. Ja idem ovako i onda ovako i s rukama i to je to. I evo nas. Evo ga. Tu vidite žik. Kako se vidi HPD Kamenjar Šibenik, Crni vrh Vila, 739 metara. To je to, već sam žig sam uzeo, slike sam neke uzeo, još možda uzmem jednu, dvije slike. Možda sebe ili nešto, iako sad imamo dobro na videu. Ja, tu unutra vam je žig, kamen je na vrhu da se ne otvori i ne kisne. I sad dolje negdje trebamo doći. Evo, stižu oblaci. Mislim da ćemo stići bez problema prije bilo kakve kiše. Do automobila. I spuštanje uvijek brzo. I to je to. Sad ću opet na spuštanju malo manje snimati. Moram i kameru napuniti bateriju i tako. Ali sve smo vidjeli. To je taj vrh. Ovdje tu ovako desno ide nekakvi put. To valjda zove vjetrenjač. Tako da s tog puta možda se nekud može ovdje jako lagano i brzo. Ne znam. Evo. To je to. Idemo povratak. Vraćamo se ovdje samo ravno. Malo ćemo tražiti oznake jer je ovdje malo loše označeno. Idemo, vraćamo se. Već smo ovdje kod kamenja. Evo tu prođemo ovo kamenje. To ovo tu vam je jedini taj dio gdje je malo kamenja pa je malo teže. I morate malo pripaziti.
Ostatak staze je pred vam i to je samo tu kratko. Evo, gore je vrh i ne znam jesam li vam rekao, sve je puno raznog cvijeća i bilja i mirisi su predivni. To dalmatinsko bilje. Evo, sad se vraćamo ovdje dolje i mislim da do sela ili do auta neću više ništa snimati, samo ću uživati u spuštanju jer je staza predivna. Sad sam i pauke maknuo i bit će jako lijepo, a i brzo ćemo doći. A i za nekih 10-15 minuta mogu i skinuti ovu dugu odjeću i onda ćemo uživati još više nego sad. Evo, to je to, Crni vrh. I idemo dolje do naselja, idemo. Tadam, evo nas, stigli smo opet ovdje do automobila. Eto gore. Evo vrh obiđen. Ljudi, bio je neki čovjek iz mjesta pa se čudi. Zar mi nije prevruće, kako sad obilazim? A da, sad je prilika, ne možemo u zimi. Evo, kao i uvijek idemo zaustaviti našu navigaciju. Sad su uveli da već zna navigacija sama da je gotovo, onda samo kliknemo yes, finish i to je to. Vrijeme hoda 55 minuta, 3,64 km, 4 km na sat, 300 metara uspona. A ima nešto uspon, ali nije preteško jer je onak ravnomiran uspon i lijepa staza i dobro je označeno i super. Kaže čovjek da su baš sad bili to za vikend u kat i ovu stazu poboljšavali. Očito nisu u nedjelju, možda su bili u subotu. Evo, to je to, još jedan vrh obiđen, sad je još 17. Mislim da 17, od toga je 7, vjerojatno tu negdje 7 ili 8 otoka. Još imam jedno desetak vrhova na kopnu i to je to. Knjižica gotovo puna. Evo, ako vam se video svidio, kliknite like, pretplatite se, pogledajte još neki od videa. Imamo gotovo kompletiran serijal svih hrvatskih vrhovi, znači svaki vrh možete vidjeti obilazak. I najvažnije od svega, podržite me, postanite član. Imamo 4 člana, trebalo bi nam još. Sad vidite ispod ovu grafiku da bi obilazio neke vrhove van Hrvatske. Pogotovo neke ove ozbiljnije. Treba mi, vidite otprilike koliko članova. Svake članstvo, gore sam vam stavio koliko bodova donosi. I kad bi imao toliko bodova, onda bi mogao biti neke od ovih dolje vrhova koje sam vam stavio. Sad, možda ako ću imati toliko, i mislim ja ću pokušati ako dobijem toliko članova. Sad da li ću uspjeti ili ne znam, jer tu ima i teških vrhova. Evo, to je to za danas. Nadam se da ste uživali. Vidljivost nije baš savršena, ali tu u okolici je dobra. Pa evo, ako vam se video svidio, pogledajte još neki moj video. Evo, to je to za danas. Pozdrav i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!